Sureta Isra. U podnoj vodi zaigranosti žudnje pokreće se san o zauvijek. Cijede zadnji osmijesi sujete kao kad smo u pravu. U svakom je pogledu zahvala, u svakom dnu dodira opijenost srasla sa stavom sujete. Njoj je samo do osjajivanja svijeta ledenim vječnim sjajem, a našu dušu tajno pohodi sram, jer svijest se srami strasti, ne sujete vlasti. U trenu duše kad se slože, jednačeni u ljubavi postajemo, ja odan tebi, ti meni, sve riječ, ta sveta tašta riječ zauvijek, proslavljene vječnosti cvijet. Dvori nam nadmoćno um, ko osveta smrtnosti samonikle. U veliko smo podne života orna, naši su dani slave i sujete bez dna. Lako je vjerovati, teško je prepustiti se, osmijehnuti se, kao da s nama nešto nije u redu, sramimo se. Dok, kao i obično, zavidimo kamenu, kamen šuti, izdržava bure sve, kraj podramu nikog nema, nikad nije umro. Samo mi, sujetni, kažemo, mrtva je to stvar, kao smrt, koja to nije, kao nježnost, koja to nije, kao zvijezda, koja to nije. To laskavi naši glasovi smiruju zavist nemirisnim smislom, iznad svega, opet smo mi. Tako je u snu, kad nas lovi stid iz nužde, tako je u mraku kad se najavljuju zvijezde, tako je u polju kad nas doziva vjetar da smiješa nam dah na obrazima. Koji je spas od sujete i stida? Loviti vječnost bez sna, ne znati što znači bivanje svega i što će reći djeca. Svikli smo sanjati zajedno san, da ne biti više zauvijek ni straha, ni smisla, ni jedan dom.